prava njegovali, imali odličnu suradnju, lojalnu suradnju. Zastupnici nacionalnih manjina su glasali za sve identitetske zakone koji god su došli na dnevni red u Hrvatski sabor. Glasali su i za zakon o nestalima, i za zakon o civilnim stradalnicima Domovinskog rata, za novi zakon o hrvatskim braniteljima, za promjenu datuma dana državnosti, za proglašenje 18. studenoga dana žrtve hrvatskih branitelja, dana sjećanja na žrtve Vukovara i Škabrnje, za reguliranje rada nedjeljom, to je 16 radnih nedjelja kroz zakon o trgovini, za vojnu misiju pomoći Ukrajini, za zakon o hrvatskom jeziku. Dakle, nije bilo niti jednog ključnog, substantivnog političkog pitanja koje je bio od hrvatskih nacionalnih interesa, a posebice hrvatskog naroda, da nismo vidjeli snažnu potporu naših partnera iz manjinskih stranaka koji su za te zakone glasali.